U posljednjih 50 godina Svjetski ekonomski forum je uspio postati jedan od najvažnijih kontrolnih centara digitalnog financijskog kompleksa. Prvo su se umrežili poslovni čelnici, kasnije političari, a kasnije i medijski djelatnici, visoko plemstvo i slavne osobe, a 90-ih su ih također podvrgli ciljanoj obuci. Dakle, tko bi mogao pretpostaviti da će svjetsko gospodarstvo jednog dana propasti pod izlikom da štiti ljude? Halo? Pa da, znači, mi smo ulazili u razdoblje digitalizacije, AI, odnosno umjetna inteligencija. Ljudi si nisu svjesni koliko radnih mjesta će nestati u sljedećih 10 godina. A šta će biti posljedica? Milijuni i milijuni potrošača će nestati. Potražnja sa robom široke potrošnje sve će se više smanjivati. A budući da trenutni gospodarski sustav pokreće potrošnja, potrebno je prekinuti ovu silaznu spiralu da bi se održalo na životu. A to je moguće samo ako se nezaposlenim potrošačima da novac čak i bez posla. Dakle, vidimo što se dogodilo u posljednjih 3 godine, a ono što trenutno doživimo očito slijedi jasan plan. A ovaj plan je demontaža postojećeg sustava u korist elite, stvaranje maksimalnog ekonomskog i društvenog kaosa i postavljanje novog sustava pod izlikom da se želi pružiti humanitarna pomoć. Amen. Ono što zabrinjava je da se taj plan može pročitati u 2 knjige. 4. industrijska revolucija i Veliki reset, The Great Reset, koje je Klaus Schwab autor. Mislim, on je na čelu WEF-a, Svjetski gospodarski forum. Da sad zvoni. U posljednjih 50 godina Svjetski ekonomski forum je uspio postati jedan od najvažnijih kontrolnih centara digitalnog financijskog kompleksa. Prvo su se umrežili poslovni čelnici, kasnije političari, a kasnije i medijski djelatnici, visoko plemstvo i slavne osobe, a 90-ih su ih također podvrgli ciljanoj obuci. Danas ko danas znamo, možda vi ne znate, ja mislim da znam, navodno znam, da su od 1992. globalni lideri sutrašnjice, a od 2005. mladi globalni lideri, podvrgnuti sustavom i sve dubljem usavršavanju od strane WEF-a, te da su upravo oni ljudi trenutno ti koji drže konce, ili bili su. Da li je to Bill Gates, Jeff Bezos, Jack Ma iz IT sektora, bilo da je šef BlackRocka, Larry Fink, šefica MMF-a, Kristalina Georgieva ili bivši šef engleske banke Mark Carney iz financijskog sektora. Bilo da je Emmanuel Macron u pitanju, Sebastian Kurz, ili Angela Merkel. Svi su bili obučeni na WEF, World Economic Forum. I ne samo 1300 članova ove čvrsto umrežene vodeće elite koji vuku konce diljem svijeta. Od 2012. godine bilo je ih 10.000 mladih od 30 godina, takozvanih global shapers, globalnih oblikovača, koje je također okupio World Economic Forum i koje prema njegovu mišljenju imaju utjecaj na tijek svijeta. Ja bih vas molio u ovom trenutku da preispitivate ove informacije. Kucajte na internetu, izguglajte te informacije. Nemojte samo biti na društvenim mrežama, nego izguglajte te informacije. Budete došli do tih informacija. To je sve javno dostupno. Samo da to nitko ne raskopa. I ako još uvijek ne vjerujete na sve to što doživimo i to što ja vama tu pričam, onda bi trebali pogledati datum objavljanja
Švabove knjige Velikog reseta. Knjiga je objavljena 9. srpnja 2020. godine. Ni 4 mjeseca nakon globalnog zatvaranja. Good morning. Zanimljivo je da iz te knjige se može iščitati, odnosno postoje precizne upute o tome kako treba koristiti COVID-19 za kreativno uništavanje svijeta prema Švabovim riječima i za izgradnju novog svijeta, pri čemu slika čovjeka koji je naslikao podsjeća na najmračnija vremena nacionalsocijalizma. Odvratno. Dakle, tko bi mogao pretpostaviti da će svjetsko gospodarstvo jednog dana propasti pod izlikom da štiti ljude od posljedica bolesti? Da će ljudima biti oduzeta sloboda putovanja, okupljanja i sloboda govora. Jer ovo što ja sad činim također može biti da će biti cenzurirano. Who knows? Možda YouTube ne zna toliko hrvatski. Ko zna, možda. Dakle, a da će više od 100 milijuna njih biti osuđeno na glad, navodno zbog vlastite zdravstvene zaštite. I tko bi rekao da će neskriveni eugeničar po imenu Klaus Schwab moći ne samo širiti svoju užasnu viziju spajanja ljudi s umjetnom inteligencijom diljem svijeta, već i dopustiti desecima tisuća pomagača da to unaprijede. Ja dok je Rusija krenula s invazijom na Ukrajinu sam napravio jednu WhatsApp poruku skoro svim partnerima, prijateljima i napisao sam tamo da bi Putin trebao dobiti Nobelovu nagradu jer je uspio riješiti pandemiju prek noći. Ne priča se više o tome, jel da? Ne, sad smo iz jednog narativa ušli u sljedeći narativ. Narativ je bil rat i sada je atomska prijetnja. Da. A sad su krenuli klimatske promjene, Ljudi, pazite, nije da sam ja protiv toga da štitimo okoliš. Ali ove priče, daj molim vas, čoveče, prek noći sad idu oni rješavati, već 50 godina se priča o tome da je 5 do 12 što se tiče klimatskih promjena, globalnog zatopljenja i tak dalje. 50 godina. Halo? I sad odjednom prek noći ništa ne valja. Pa demontiraju trenutno Njemačku. Ugasili su i zadnju nuklearku su ugasili, ja ne znam s čim budu oni napajali njihovu industriju. Tamo se počne rušiti svijet. Dakle, Njemačka koja je ekonomski motor Europe. A mi, šta imamo mi s tim? Sad neko veli, a kaj imam ja s tim? Ja mislim da Hrvatska itekako ovisi o motorima, ekonomskim motorima Europe, što se tiče Njemačke, što se tiče Italije, Francuske, Španjolske i tak dalje. I ako oni kolabiraju, ja ne znam gdje ćemo mi biti. To malo što mi turizma imamo, a što nama mažu oči na televiziji, super turistička sezona i tak dalje. Od toga ne budemo mi živjeli. To je činjenica. Abraham Lincoln je jednom rekao, možete lagati dio ljudi cijelo vrijeme. Sve ljude dio vremena, ali ne možete lagati cijelo vrijeme. Čak i kad bi digitalni financijski kompleks uspio uvesti taj novac, a budu ga uveli, to ne možemo više spriječiti, ni to ne bi bio kraj svijeta. Novac digitalne središnje banke može funkcionirati samo na temelju sveobuhvatnog sustava prisile. Morat će se uvoditi nove kontrole cijene, stalno povećavati univerzalni osnovni dohodak ili primanja i prisilno stvarati trajnu inflaciju, što bi za uzvrat dovelo do stalnog osiromašenja stanovništva i stalnog sukoba s državnom i vlastima. Ono što moramo znati je sljedeće. Nema sumnje da smo pred jako turbulentnim i opasnim vremenima,
No mi držimo povijesni adut zastoji se u činjenici da se druga strana ne ponaša prema pravilima razuma, već iz motiva kao što su pohlepa i težnja za moći, pa se stoga ne može pomoći da se sve više uvali u nevolje. To je upravo ono što bismo trebali koristiti i imati na umu uvijek iznova. Druga strana može imati više novac, više posjeda i sveg oružja na svijetu, ali njihova se moć ne temelji na njihovom novcu ili na njihovom posjedu, ni na oružju, već samo na jednom faktoru. A to je neznanje većine ljudi, odnosno činjenica da većina ne vidi kroz igru, da se manjina igra s njima. Ako ste me shvatili. Zaključno, ako dijeliš ovaj video zapis, znači da ne smatraš da sam ja teoretičar zavjera ili da ja vjerujem u nekakve teorije zavjera, ali ja mislim da prošle 3 godine su pokazali i dokazali na kakvom i u kojem svijetu mi živimo i da sve što se dešava se ne događa bez razloga. Za sve postoji razlog. Zato daj mi jedan like, dijeli ovaj video zapis i u sljedećem video zapisu ću vam objasniti nešto vezano za 4-generacijski ciklus i u kojem smjeru će to ići i što bi se moglo eventualno poduzeti.